Pred kadeti košarkaških klubova Marsonije i Osječkih vrijednostica do 15 godina ili onih koji su rođeni 2008. godine i mlađi odigrali su dvije vrlo zanimljive finalne utakmice za plasman u jedinstvenu Hrvatsku ligu. U prvom finalnom susretu u Osijeku bilo je 64-59, dok je u uzvratu u dvorani Vijuš završilo bez pobjednika 64-64. S brojem koševa iz oba finala, mladi brokeri ostvarili su pravo igranja u jedinstvenoj Hrvatskoj ligi, dok će predkadeti Marsonije od Hrvatskog košarkaškog saveza zatražiti pozivnicu za nastupom u tom natjecanju. Žina je naša bila veća, oni su jako dobro pokazali ovaj susret, čestitke prije svega na dobroj utakmici. Nas sad prati jedan put u jedinstvenu ligu gdje ćemo odmjeriti snage sa Zadrom, Cibonom i ostalim ekipama koje se uspiju kvalificirati. I evo, drago mi je zbog njih da su na neki način nam pokazali da mogu parirati, jer u ostalim ekipama nismo imali takav duel. I ja se nadam da će oni uspjeti u svojim nakanama što slijedi iza njih, to je kup. Ima ostaje kup, a nama ostaje ta jedinstvena liga gdje ćemo mi moći prezentirati svoj rad Slavonije u ovoj Hrvatskoj ligi. Pa evo, ja sam od starijih, 2008. Ašić Matej je isto 2008. I još nisu bili na klupi još par nekih, ali Igor je evo 2009. godište, naš vjerojatno najbolji igrač. I nadam se da će tako nastaviti igrati, zabijati po 30 poena kao što inače zabija. I nije bio Luka Kovač na utakmici, on nam je isto u prvoj postavi, ali bolestan je, ne može doći, nema tu pobjede bez njega. U uzvratnu finalnu utakmicu na Vijušu bolje su ušli predkadeti Osječkih vrijednostnica, koji su od početka imali vodstvo, pa je tako nakon prve četvrtine bilo 15-12, dok su do poluvremena gosti svoju razliku još povećali na 36-21. Očito je imperativ za pobjedom od 6 i više razlike bio za domaće veliki psihološki pritisak na igrače koji imaju tek 15 godina, i to je glavni razlog zašto u prvom poluvremenu nisu izgledali dobro. U nastavku su mladi Brožani proigrali, zahvaljujući Igoru Stankoviću i Luki Mrvelju, koji su najzaslužniji za ne samo stizanje rezultata, već i prelazak u vodstvo. Naime, u posljednje 4 minute predkadeti Marsonije su od gubitka sa 61-52 za 3 minute napravili seriju od 11-0 za njihovo vodstvo sa 63-61, koje im je košem donio Ante Matanović. Do kraja utakmice ostala je minuta i tada je petu osobnu pogrešku zaradio stožerni igrač domaćih Luka Mrvelj. I bez njega predkadeti koje vodi Luka Špehar kod vodstva dva razlike imali su svojih prigoda, pa tako Ante Matanović nije pogodio oba slobodna bacanja, dok je pokušaj Igora Stankovića da tricom svoju ekipu odvede na toliko željenih plus 5 ostao na obruču. Gosti su na drugoj strani poentirali za 64-64, te s tim rezultatom završila utakmica. Kod predkadeta vrijednostnica Osijek je Luka Mastanjević postigao 22, Fran Marijanović 12, a Franjo Pranjić i Josip Leša svaki po 10 koševa. Svake čestitke našoj ekipi i treneru koji je uspio to sve proživjeti. Mislim da smo dobro igrali, svakako smo mogli bolje, ali obrana, ja mislim, bila na nivou i mislim da napad smo mogli malo bolje dirati, čisto da držimo tu koš razliku. Svaka čast opet njima što su nas stigli. Ja mislim da imamo jako onako širinu igrača, svakako dobru. Imamo puno igrača koji mogu igrati, koji ulaze sa klupe. Svi jako dobro treniramo, tako da u biti nemamo nijednog igrača koji ne može zabiti koša. U sastavu predkadeta Marsonije izostala je širina u igračkom kadru koju da su imali, vjerojatno bi se plasirali u jedinstvenu Hrvatsku ligu. Tako je Igor Stanković postigao 29, a Filip Mrvelj 23 koša, te su oni zajedno ubacili ukupno 52 poena od ukupnih 64 cijele ekipe. Oni imaju te sve visoke igrače, svi njihova prava petorka su svi visoki, a mi imamo samo dvojicu, trojicu. I stalno su agresivni na skoku, trebamo zagrađivati, to je to. Pa za sada u običnoj sezoni imamo sve pobjede, još nismo igrali s Vrosom i vidjet ćemo sljedeći put kad budemo igrali da li ćemo pobijediti ili izgubiti, ali imamo šanse pobijediti. U Brodu smo inače imali u Bogoslav Šulek treninge, a ovdje imamo u Vijušu i sam srijedom imamo u Mihanoviću, a što mi je bolje, bliže mi je, daleko mi je doći do Šuleka, ovdje mi je sve bliže i zato i bolje mi ovako. Predkadeti Marsonije sada čekaju savez hoće li im uručiti pozivnicu za nastupom u jedinstvenoj Hrvatskoj ligi, dok se oni sada okriču kupu regija. Naime, u tom natjecanju ovog vikenda na programu je 6. kolo, dok će Brođani u 15 sati na Vijušu ugostiti ekipu Borova.